ključno pitanje razvoja i opstanka društva u Bosni i Hercegovini je pitanje povjerenja. Naravno, ne samo u Bosni i Hercegovini, ali na poseban način ovdje u našoj domovini. Mediji imaju ulogu prenositelja. To je nešto kao kuharica, kako dobije brašno i meso, takav ručak može napraviti. Mediji prenose. Međutim, bojim se da ponekad se dogodi da kuharica ili ne zna dobro pripremiti ručak, ili da svjesno ili nesvjesno doda nešto što škodi stomaku i tako dalje. Tako i mediji. Ono što dobiju mogu prenositi dalje, ali nisam siguran do koje granice i do koje mjere su, recimo, senzibilizirani na kakav odjek, kakav feedback dobivaju iz društva nakon što se određeni sadržaj prenesu ili odašilju. S druge strane, nemamo kvalitetne politike i strategije medijskog upravljanja u Bosni i Hercegovini, doista. Na koncu, etika novinarstva je vezana uz ono pitanje povjerenja, nešto što je ključno. Ali rekao bih i ovdje plediram, i to je, čini mi se, jedan od najvažnijih zaključaka današnjeg okruglog stola održanog u Zenici, da ljudi sve više postaju svjesni načina na koji mediji dopiru do njihove svijesti i do onog dijela u kojima oni donose stavove i prosudbe o drugima, o stvarima, o pojavama, o ljudima, i da nije baš sve što dolazi iz medijima, kao što su naši stari, ma piše u novinama i mora tako biti, nije to baš sve tako. Važna je ova razina medijske pismenosti, da budemo u stanju filtrirati, kontrolirati, provjeravati i više puta provjeravati, uspoređivati, analizirati sadržaje na temelju kojih donosimo vlastite sudove. Jer tek na temelju sudova i stavova koje mi provodimo u svom svakodnevnom životu, tako i novinari. Prije nego što naprave reportažu, priču, članak i tako dalje, morali bi voditi računa na kakvo tlo pada sjeme koje oni siju. Iako sam bio djelatnik javnog servisa nekoliko godina, ja sam čvrsto uvjeren da mi u Bosni i Hercegovini nemamo javne medije. Mi imamo državne ili paradržavne medije. Ne samo zbog strukture upravljanja, zbog načina financiranja, zbog programa, zbog uređivačkih politika, zbog odnosa prema stvarima, pojavama i vrijednostima, nego prvenstveno zbog profesionalnih i etičkih standarda kojima se rukovode oni koji na ozbiljan način doživljavaju javnost i medije, kao javni mediji. Dakle, javni mediji bi trebali imati i trebali bi biti pioniri, odnosno šampioni ove rasprave, ovih pitanja, poticanja, odgovornosti, kritičkog promišljanja. Paradoksalno je da upravo iz neovisnih ili privatnih ili lokalnih medija puno češće dolaze pitanja, inicijative, projekti, programi, ne samo lokalni, nego i oni koji povezuju, koji na puno ozbiljniji način stavljaju u fokus pitanje povjerenja, stabilnosti, odgovornosti, nego svakodnevnih političkih prepucavanja, trzavica i, rekao bih, vrlo jasnog i razgovjetnog političkog klijentelizma u kakvi su naši takozvani javni servisi upali. Nažalost, kao i nerijetko u brojnim drugim pitanjima kod nas u Bosni i Hercegovini, jedna plemenita, profesionalna i dobra ideja da imamo neovisnog regulatora koji će regulirati odnose, uspostavljati pravila, odredbe, standarde, kodekse i tako dalje, nerijetko se u praksi dogodi, pa tako i sa rakom, da on postane suprotnost vlastitoj svrsi postojanja. Iako je u početku imao izgledne ili ozbiljne poteze kojima je na određen način regulirao određene pojave i pojavnost, prvenstveno u odnosu na politički život i ono čemu su mediji najpodložniji, ali i na neke druge sadržaje, danas je, bojim se, Regulativna agencija za komunikacije postala nešto što je, rekao bih, čak možda i više opterećuje i zbunjuje nego što regulira. A nužna je regulacija. Nemamo dovoljno svijesti mentaliteta za samoregulaciju, još uvijek nam je potreban eksterni faktor reguliranja, ali bojim se da ovo što RAK danas jest i kako radi, po mojoj skromnoj prosudbi, nije na razini zadatka koji mu je postavljen. Okrugli stolovi su inače mjesta, po mom shvaćanju, za otvoreni dijalog, za otvorenu razmjenu mišljenja, ne za nekakve konačne istine u kojim kažemo stvar je ovakva, ako drukčije kaže, kleveće i laže. Nego bismo doista trebali razvijati kod sebe ovaj refleks otvorenosti, tolerancije, da čujemo nekad kad neko nešto drukčije kaže, da ne mora biti nužno da kleveće i laže, nego da promislimo, procijenimo, prosudimo, ne budemo vezani ili obavezani, ali da ne moramo povjerenje uvjetovati time da imamo isto uvjerenje.